Svima su puna usta uspjeha hrvatskog turizma. Srpanj i kolovoz su bili sjajni, tako barem tvrde premijer, ministar financija i ministrica turizma. Prihodi rastu, porez se naplaćuje, računi fiskaliziraju, mjere stožera popuštaju i sve se čini idilično. I onda prošli tjedan ponovo javna tribina i panel na kojem iskusni profesionalci propituju koliko je hrvatski turizam održiv. I kad ćemo prijeći sa turizma brojki na turizam vrijednosti. Upravo zato je naš današnji gost, skeptik koji zagovara promjene, jedan od vodećih hrvatskih istraživača, lider tima koji je sveučilište u Zagrebu gurnuo na šangajsku listu, pročelnik katedre za turizam Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, gospodin Josip Mikulić. Gospodine Mikulić, dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima Studija 4. Recite, puno se barata brojkama. Koliko su statistički podaci koje vlada stalno ponavlja kao pokazatelj uspjeha i razvoja hrvatskog turizma relevantni? Naime, i dalje brojimo glavarinu, ulazak turista u zemlju, broj noćenja, broj fiskaliziranih računa. Svakako na kraju srpnja, evo, vratili se, kažu, brojke iz 2019. Je li to relevantno za pokazatelj nekakvog razvoja hrvatskog turizma? Što se tiče, dakle, ovih fizičkih pokazatelja, turističkih dolazaka i turističkih noćenja, to možda nisu najsofisticiraniji pokazatelji uspješnosti turizma, međutim, to su ipak pokazatelji koje koristimo svugdje u svijetu kako bismo pratili turističku aktivnost i kako bismo iz godine u godinu zapravo mogli se uspoređivati, dok su naravno financijski pokazatelji oni koji su puno važniji, a njih je puno kompleksnije zapravo mjeriti, teže ih možemo pratiti, dok recimo brojke o dolascima, noćenjima možemo u realnom vremenu provjeriti u sustavu e-vizitor, pa stoga možda fokus toliko na ove brojke. Međutim, taj fizički promet sam po sebi naravno nije nikakav pokazatelj uspjeha, što više u nekim situacijama može signalizirati nekakve probleme, pogotovo u vrijeme vršnog opterećenja u špici sezone. Tako smo ove godine mogli pratiti sličan scenarij kao i prošle godine, kada smo se pribojavali hoće li nam zbog pandemije bilo tko doći na Jadran, i onda smo u jednom trenutku kada su se granice ponovno otvorile za putovanja krajem lipnja, početkom srpnja, svjedočili tome da se ubrzavala turistička aktivnost i vrlo brzo smo se vratili na približno predpandemijske razine turističkog prometa mjereno noćenjima, pogotovo u srpnju i kolovozu, koji je na koncu završio sa nekih 93% prometa iz takozvane rekordne turističke godine 2019. Međutim, isto tako smo se vrlo brzo vratili i onim starim predpandemijskim problemima koji su povezani sa prekomjernom turističkom aktivnosti, odnosno sa prevelikim brojem turista koji se u određenom trenutku nalaze na premalnom prostoru. Tvrdili, slažete li se vi sa onom tvrdnjom da je zapravo prošla godina, dakle 2020. bila zapravo prava mjera broja turista kako bi bila idealna za Hrvatsku, bez obzira što ih je bilo puno manje nego 2019. Dakle, prošle godine smo upravo u toj špici sezona u srpnju i kolovozu dosegnuli nekih 60-ak, malo više posto aktivnosti iz godine ranije, i sjećam se da je jedan naš poznati kolumnist jednih dnevnih novina se zapitao, tad napisao kolumnu i zapitao se je li 60% zapravo prava mjera. I vjerujem da smo se to mnogi mi zapitali koji smo prošle godine bile na Jadranu, jer nismo imali one klasične gužve, dakle mogli smo relativno neometano uživati u destinacijskoj ponudi, i to je, evo, bilo je puno ugodnije. Dakle, ako je to ugodnije, to onda nekakva razina turizma kako bi svi voljeli. Pa je, načelno možemo reći da zapravo od dva turista je poželjni jedan koji u destinaciji troši dvostruko više, jer osim što, evo, troši više, donosi veći prihod, on troši manje prostora, manje gužva na plažama, troši manje asfalta na A1, generira manje CO2, dakle sve u svemu je zapravo takav jedan dolazak više vrijednosti, nešto što čemu bismo trebali težiti. Dobro, to je vječna mantra hrvatskog turizma, dakle podizanje kvalitete ponude koja će dovesti neku drugu strukturu gostiju, koji će onda više trošiti, i to se onda ovih broji sa većim brojem hotela koji imaju 4-5 zvjezdica. Je li to relevantno pokazati? Dakle, hotele izgradimo sa 4-5 zvjezdice, smo onda riješili problem.
Pa sad jesmo li odmah riješili problem, ne bih to rekao, međutim to svakako je jedan pokazatelj koji signalizira višu razinu kvalitete ukupne turističke ponude, dakle visoko kvalitetni smještaj s 4-5 zvjezdica, ali ne samo u hotelima nego i u kampovima, danas imamo takozvani glamping, ali i vile sa ovoga visokom kategorizacijom, dakle to jesu oblici smještaja koji ovoga, podižu ukupnu razinu kvalitete turizma. Međutim, tu kvalitetu ne čine samo zgrade. Dakle, tu moramo ovoga osvijestiti isto tako da je kvaliteta u turizmu, u ugostiteljskim uslugama, ali i uslužnim djelatnostima općenito prvenstveno povezana s ljudskim faktorom, a tu smo i ove godine ponovno imali problema sa pronalaskom adekvatne količine radne snage, prvenstveno zbog toga što se zadnjih godina su se ispraznili neki tradicionalni bazeni sezonske radne snage kao što je Slavonija, dakle istok Hrvatske ili i Bosne i Hercegovine, gdje su mnogi zbog situacije kakva je emigrirali, danas više ne možemo ovoga računati na te bazene za sezonsku radnu snagu. Dobro, ali uvijek vam kažu ovako, ako je cilj nekakav podizanje hotela na 4 ili 5 zvjezdica, ako je cilj podizanje kvalitete koje ćemo skuplje naplaćivati, zarađivati više novaca, gdje će onda ljetovati hrvatski turisti koji nisu takve platežne moći? Pa to je jedan ovoga, pa možda je paradoks i ja osobno to vidim kao značajan problem. Naime, zbog velikog udjela turizma u našem i važnosti za naše gospodarstvo, gdje se on mjeri nekada sa oko 20%, kada gledamo prihode međunarodnog turizma u BDP-u, ali i prema izračunu satelitske bilance, koji je sad zadnji službeni podatak od prije 3-4 godine, jer tu sigurno isto došlo do pomaka, dakle turizam se udjeljuje vjerojatno s nekih oko 20% u našem gospodarstvu. Dakle, ono što je više problem, ja bih rekao, su možda drugi sektori djelatnosti koji su nedovoljno razvijeni i evo, zbog niže platežne sposobnosti, koja bi bila veća, da imamo možda veći udio industrije u našem gospodarstvu, ovoga, uz visoke cijene koje danas u turizmu imamo, nažalost, mnogi ne mogu priuštiti ljetovati u Hrvatskoj. Dobro, to znači imat ćemo goste visoke platežne moći, a Hrvati će ljetovati u Turskoj, ili to otprilike pa neki ja, scenarij? Evo, ja mislim da to nije nešto ovoga čemu bi trebalo težiti, ali ako se ovako nastavi, to je jedan mogući scenarij do kojeg može doći. Dobro, ajmo pogledati ovu drugu stranu. Dakle, ako je mantra podizanje kvalitete, nju uglavnom nose hotelski lanci. E sad, zašto se poreznom politikom stimuliraju mali, privatni iznajmljivači, paušal plaćaju po krevetu, dakle nekakvih 300 kuna godišnje, a ne hotelski lanci? Ispada na kraju da oni koji bi trebali podizati kvalitetu, a to su hotelski lanci, da oni, evo, primjerice, plaćaju više poreza i prireza po jednom svom zaposlenom u mjesec dana, nego što recimo privatni iznajmljivač koji ima 30 ili 40 kreveta plati ukupno porez za državi u godinu dana. Dakle, s tim da ovaj naravno u hotelskom lancu koji ima jednog zaposlenog ne može s jednim zaposlenim podići kvalitetu. Dakle, vidljivo je da se zapravo ne stimulira nikakvim konkretnim poreznim politikama takvo podizanje kvalitete turizma. Da, dakle taj porezni paušal kojeg ste spomenuli ovoga, i koji zapravo stvara izuzetno nisko porezno opterećenje za sve one koji ga koriste u pružanju svojih smještajnih usluga je inicijalno bio zamišljen kao nekakva mjera koja bi trebala potpomognuti vlasnike slobodnih kapaciteta u svojim domovima da ih ponude na tržištu turistima i smatram da je to zapravo jedan vid turizma koji je snaga hrvatskog turizma, dakle gdje vi kao turist boravite u domaćinstvu vlasnika nekretnine. Međutim, kada tu više nisu u pitanju kreveti koje možemo prebrojati na, ne znam, dvije ruke, već to preraste, ne znam, 30, 40, 50 kreveta, onda to više nije onaj klasični privatni smještaj poželjni privatni smještaj, već je to nešto što više nalikuje malom hotelu i u tom smislu svakako bi trebalo razmisliti o nekakvom načinu kako ujednačiti taj zapravo evo, na neki način nepošten porezni tretman ove dvije vrste smještaja. A
Kada zapravo se netko odluči graditi zgradu ili kupiti apartman za rentanje upravo zbog tog niskog poreznog opterećenja, onda zapravo ta mjera gubi potpuno svoj izvorni smisao te postaje nekakva mjera poticane stanogradnje. A kada pak ti koji grade te zgrade nisu čak niti članovi lokalne zajednice, onda po meni zapravo ta mjera gubi potpuno smisao, jer zapravo smisao turizma općenito, i to evo, proklamiraju i Svjetska turistička organizacija, tada pridonese blagostanju lokalne zajednice obzirom da se turizam odvija u njihovom uobičajenom životnom prostoru. Dakle, oni bi trebali biti ti koji primarno od toga profitiraju. Da, sad imamo recimo situacije gdje se grade stambeni blokovi, dolazi do te apartmanizacije, koja otprilike ima iskoristivost godišnje oko 12%, 12-15% su oni popunjeni, ostalo zjape prazni. Zapravo, koliko mi devastiramo cijelu našu obalu sa takvim poticanjem evo, takvog oblika turizma? Pa u velikoj mjeri. Evo, ja sad nisam dugo provozao ovoga magistralom, ali sam čuo od baš neki dan od jedne prijateljice kako ovoga je zapravo ostala zaprepaštena kako to na nekim mjestima izgleda. Apsolutno time devastiramo obalu i praktički time onaj izvorni resurs zbog kojeg nam turisti u najvećem broju i dolaze. Dakle, tu treba biti, ja bih rekao, oprezan u daljnoj nekakvoj ekspanziji takve vrste smješta. Naravno, ono što je izgrađeno, što sad postoji, to nećemo uklanjati. Ali, pa zašto? Ali, mislim, u principu, ako je to pridonjelo narušavanju destinacije... Ako je sve legalno izgrađeno, onda evo, nedostaje na neki način temelj. U Hrvatskoj se sve prije ili kasnije legalizira na jedan ili drugi način. Međutim, ako je tome tako, dakle, ako potičemo, hoćemo veću kvalitetu turizma, a to ne prati porezna politika, kako uopće se može potaknuti, recimo, male mikropoduzetnike na podizanje kvalitete? Njima se ne isplati, on sagradi 30 apartmana, blokić iznajmljuje ga i to neće zapravo puno ulagati. Pa je, evo, tu treba razmisliti o nekakvom poštenijem, ja bih rekao, tretmanu ovoga. Evo, kad pogledate, ti mali mikropoduzetnici, oni su zapravo dominantno i uključeni upravo u pružanje smještajnih usluga i drugih ugostiteljskih usluga kod nas. A tu kad pogledamo Hrvatsku, onda je tu udio privatnog smještaja otprilike i više od 60%, dok je on u nekim konkurentskim zemljama, primjerice u Grčkoj, ovoga, ili u Italiji negdje oko 1/3, a u Španjolskoj svega 25%. I kad pogledamo, dakle, imamo puno manji udio hotelskog smještaja. A kad pogledamo onaj hotelski smještaj kojeg imamo, onda tu dominira zapravo veći hoteli sa 100 i više soba, negdje iznad 70 i nešto posto, dok je recimo u Italiji potpuno drugačija situacija. Tamo dominiraju srednje i veliki hoteli, između 25 do 100 soba i mali hoteli, i to je zapravo nešto što treba poticati, što nama nedostaje za kvalitetni turizam u Hrvatskoj. Dobro, ali koliko onda ovaj, ajmo ga nazvati, rentijerski model turizma održiv? Sa tim prikrivenim socijalnim transferima u vidu te poreza, koliko je na dugi rok, sad govorimo, isplati u odnosu na našu konkurenciju? Pa ja bih rekao, ja ne vidim, dakle, sve crno. Mi nesporno imamo vrlo uspješnu sezonu, nije sve loše ovoga u našem turizmu, što u ostalom govori i evo, pozicija, relativno visoka pozicija na ljestvici Svjetskog ekonomskog foruma, 27. mjesto koju zauzima hrvatski turizam. Međutim, ovakav poslovni model ima smisla za one koji se time bave. Očito ovoga su evo, pronašli svoju nekakvu računicu svemu tome. Međutim, ovaj vid smještaja zapravo pumpa špicu sezone koja je onako već presaturirana, gdje imamo u nekim destinacijama danas prevelik broj turista na premalom prostoru, pa se borimo za, ne znam, s ručnicima, sa ovoga, gužvama, i gdje se umanjuje turistički doživljaj, zapravo ono zbog čega nam turisti dolaze. Dugoročno, ako sad to se nastavi ovakvim nekakvim procesom, onda ovoga, evo, idemo prema masovnom turizmu niže dodane vrijednosti, gdje će najveću korist imati vlasnici upravo tih smještajnih objekata, trgovinski lanci i fast foodove. Dakle, to je definitivno nešto čemu mi ne težimo, a kada se sjetimo onog razdoblja prije donošenja prošle strategije, prije
2010. se puno govorilo o nekakvom elitnom turizmu, a zapravo ovakvim načinom idemo u smjeru koji je dijametralno suprotan od toga. Dobro, i nismo konkurentni, naravno, ako se radi o turizmu brojki, onda ne možemo konkurirati niti Grčkoj, niti Španjolskoj, oni će uvijek imati i veće lance i jeftiniju ponudu i dakle tu smo dugoročno ono što se kaže dead meat. Dakle, ovaj vid turizma se ne razvija u onom smjeru u kojem su najavljivali. Pa sam vas htio pitati tko piše, gdje je zapela zapravo ta strategija razvoja hrvatskog turizma? Ima li u njoj uopće nekakvih mjera za destimulizaciju apartmanizacije kojom se uništavaju destinacije? Ima li ikakve strategije? Ima strategija, postoji. Dakle, prošlu strategiju izradio Institut za turizam u Zagrebu, ona je važila 2012-2020. I moramo reći da je zapravo ta strategija bila jako dobra, u njoj upravo se govori o problemu apartmanizacije, te se potiče razvoj onih oblika turizma koje mogu privući goste u pred i postsezone. Zapravo to je pravi izazov. Mi u špicu sezone da izgradimo još kapaciteta, došlo bi nam vjerojatno još i više turista. Vidjeli smo ove godine se tražio krevet više. Dakle, izazov je zapravo potaknuti i iskoristiti te postojeće kapacitete u pred i postsezone, eventualno i zimskom razvoju. Dakle, sama strategija je dobra, međutim, niko je se na kraju nije držao. Evo, to je, ja bih rekao, problem. Aktualnu strategiju izrađuje Fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu u Opatiji u suradnji s jednom konzultantskom firmom. Oni su dobili taj posao, odnosno posvećen je taj izrada strategije i možemo računati da bi taj dokument mogao biti javno dostupan negdje sredinom sljedeće godine. A hoće li ga pratiti mjere za provedbu, to ćemo vidjeti. Pa mislim da je to taj ključ. Voljni moment politički. Da, to je zapravo ključ uspjeha cijele ove priče. Dakle, s jedne strane donose se krasne strategije, a s druge strane ne provode se mjere, jer to na određeni način kogod bio na vlasti zapravo reže dio izborne baze. Je. U ovih dakle 10 godina važenja prošle strategije praktički se privatni smještaj, to dominantno onaj nepoželjni, želim reći da je privatni smještaj loš sam po sebi. Međutim, ne, nego ovaj oblik. Ovaj oblik se praktički udvostručio, iako prema strategiji nije bilo predviđeno uopće da dolazi do povećanja kapaciteta u toj vrsti smještaja, već da se poveća razina kvalitete postojećeg, čime se zapravo onda može ići prema nekakvom turizmu više vrijednosti. I na kraju možda jedan začudni moment. Vi ste pročelnik katedre za turizam Ekonomskog fakulteta, a zagovarate smanjenje ovisnosti zemlje o turizmu. Pa dobro, sad koliko začudno jesam pročelnik katedre za turizam Ekonomskog fakulteta i znanstveni savjetnik na Institutu za turizam, ali primarno sam zapravo ekonomist i znam da je prevelik udio i ovisnost, nijedna ovisnost nije dobra, prevelik udio turizma u gospodarstvu jedne zemlje je nešto što nije poželjno i što je možda više karakteristika slabije razvijenih država. Ja bih bio sretan da mi imamo isto onoliko turizma, možda nešto kvalitetnije nego što ga imamo danas, pa možda malo i više nego što ga imamo danas, ali da njegov udio BDP bude ispod 10%, jer to bi zapravo značilo da se drugi dijelovi gospodarstva razvili, da smo postigli i veći BDP per capita, veću platežnu sposobnost, pa će onda i naši domaći turisti si moći priuštiti ljetovanje u hotelima u špici sezone, a što bi zapravo trebalo biti nešto čemu trebamo težiti. Evo, neka ovo bude završena misao našeg razgovora. Puno vam hvala na dolasku u Studio 4. Hvala vama. Eto, poštovani gledatelji, čuli ste. Hrvatska je prema indeksu turističke kompetitivnosti Svjetskog gospodarskog foruma zauzela 27. mjesto. No to je bilo davne 2019. Novi izvještaj tek se očekuje. Prema postojećoj strukturi sektora ne možemo očekivati brzi pomak prema gore. Brojke iz 2019. polako se vraćaju, a sa njima i stari neriješeni problemi hrvatskog turizma. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji. Ostanite uz 4. program HTV-a.